ja sam eto bio taj koji je presudio Francusko i izuzetno sam sretan i jedva čekamo to europsko prvenstvo. Do prije mjesec dana za ovog se dečka nije znalo. Je, možda oni najveći zaljubljenici koji prate mlade reprezentativce, no ime Carlo Lulić ostaće dugo zacrtano svima u pamćenju jer je jedinim pogotkom na utakmici u Dugopolju za reprezentaciju do 17 godina srušio velike Francuze i time odveo hrvatsku reprezentaciju među elitno društvo koje će se sastati na europskom prvenstvu. Ono što krasi ovu reprezentaciju i što je donijelo ovaj povijesni uspjeh izabranicima Ivana Gudelja jest... Uvijek smo jedan za drugo, jedan za sve, tako da mislim da možemo puno očekivati, može da se puno očekivati od nas na Europsku. Protiv Francuske pogodak, asistencija protiv Belgije. Dovoljan je razlog da svi skauti bace oko na ovog mladog kadeta. No Carlo je svjestan kakva ih teška zadaća očekuje na europskoj smotri za samo mjesec dana. Ždrijeb ih nije mazio. Italija, Rusija, Ukrajina. No ako su mogli protiv furioznih Španjolaca i uvijek favoriziranih Francuza, sada mogu prijeći svaku prepreku. Pa, Talijani kao Talijani uvijek možemo od njih puno očekivati, ali evo, Ukrajinci su izbacili Njemačku, Rusi su izbacili Portugal i Englesku, tako da bit će tu. Carlo je još kadet, no polako kuca i na vrata seniorske momčadi Osijeka, jer sezona koja je iza njega je više nego odlična. Sjajnim igrama pokazao je i treneru Mršiću da u budućnosti može računati na njega. Pa sigurno da ova sezona možda jedna od najboljih u mojoj dosadašnjoj karijeri. Ja se osjećam, mislim da bi mogao, ali eto, ja čekam priliku, napuno radim, tako da kad god dođe prilika, ja se nadam dobro iskoristiti. Iskoristio je Carlo do sada sve što mu se ponudilo, no izazov je za svakoga prijeći iz kadeta u seniore, no ne i za njega samoga. Pa sigurno da je tempo veći i jači, ali eto, par puta sam igrao prijateljske i dobro sam se nosio, nije ništa posebno. Poseban po svemu, najviše po tome što je pokazao zrelo razmišljanje do te mjere da zna sve što u ovom trenutku valja, a što ne valja kod njega kao nogometaša. Pa moram raditi na eksplozivnost, to sigurno, ovo sve ostalo, faza obrane to svakako, a ovo ostalo tehnika, nadam se da imam to dobro, ali još treba vježbati. Što god da vježba, Carlu sve odgovara. Bilo da se stavi na poziciju napadača, veznog ili čak onog zadnjeg veznog, sve može odigrati. To je ono što krasi ovog igrača i što su mnogi prepoznali u njemu. A onaj kojem se on divi je... Pa, Olić mi je sigurno jedan od najdražih, ali eto, Modrić i Kovačić, to su mi dva. Ako krene stopama mladog Mateja i već iskusnog Olića, smiješi mu se blistava budućnost. Ambicija je puno, a volje i želje još više u ovom mladom igraču. Tako da, tko zna, možda ga za samo par godina ili mjeseci budemo gledali u nekim od najvećih svjetskih klubova. Jer ono što Carlo pokazuje na terenu ostavlja mnoge da razmišljaju o tome koja će mu biti sljedeća postaja.